koji se sastoji od elektroda koje ćemo kasnije pokazati kako se stavljaju na samog čovjeka. I sastoji se od ovog malog seta koji služi za pripremu zapravo pacijenta za lijepljenje tih elektroda. Dakle, unutra se nalaze zaštitne rukavice za nas. Nalaze se škarice kojima ćemo razrezati odjeću ukoliko je potrebno. Imamo masku koja se stavlja preko lica pacijenta za upuhivanje usta na usta. Imamo ovako jedne ubruse kojima ćemo obavezno osušiti kožu prije lijepljenja samih elektroda zbog aplikacije struje. I imamo jednu britvicu kojom ćemo ukloniti kod muškaraca višak dlake sa prsišta. Aparat ubiti prije same uporabe kada ga uzmemo s njegovog postulja koji se nalazi ovdje u ovom prolazu, upalimo ga pritiskom na gumb i kada ga upalimo on će nam davati zapravo upute tokom cijelog postulja. Aparat u redu, elektrode za odrast. Ostanite prisjetni, provjerite svijest. Sve ćemo ovo pokazati zapravo dio po dio kako se obavlja, jel? Oslobodite dišni put. Dakle, onda sad lijepo vodi kroz ove sve sličice i postupak što morate raditi. Postavite elektrode. Dakle, sada ćemo ovdje na ovo morati stati jer nemamo stvarni slučaj, jel? Nakon što postavimo elektrode prema njegovim uputama, sljedeće će biti da se morate svi odmaknuti od pacijenta. Zato što će on u tom trenutku zapravo analizirati srčani ritam. Analizirati će srčani ritam te će onda odlučiti treba li aplicirati tu struju ili ne treba. Ukoliko treba aplicirati struju, šokirati pacijenta, on će pištanjem zapravo dati signal da se puni, obavijestit će vas da se puni, tada se svi obavezno moraju odmaknuti od pacijenta, nitko ne smije pacijenta dirati, kako se sam ne bi bio zapravo udaren tom istom strujom. Kada se napuni, vrlo jednostavno pritiskom na ovo srce na sredini aparata će se isporučiti elektrošok. Dakle, on će vam reći treba li to učiniti ili ne. Nakon što se taj dio analize završi, sljedeći postupak je zapravo započinjanje masaže srca, koju ćemo isto tako pokazati. Dakle, u omjeru 30:2, dakle 30 pritisaka na prsni koš, 2 upuha na usta. Osobe koje ne žele upuhivati iz raznih razloga, jel? Nije tolika zapravo greška, zapravo je najbitnija masaža. Nastaviti tu masažu neprekidno prema uputama aparata do dolaska hitne službe. Sada ćemo vam pokazati jedan zapravo kratki scenarij kako bi to trebalo izgledati u praksi. Kada se nešto tako dogodi. Dakle, recimo da se nalazimo negdje na ulici, čovjek se sruši, ne znamo što mu se događa. Važno je ostati priseban. Prvo provjerite sigurnost oko sebe. Ako se recimo to nalazi na ulici, na cesti, naravno morate provjeriti ide li auto. Ako auta nema, pričat ćete čovjeku i odvučit ćete ga sa strane s ceste. Ja ću sad napraviti Tako je. Kada smo maknuli čovjeka sa strane, prilazimo mu i moramo provjeriti je li on pri svijesti laganim protresanjem i dozivanjem. Zaključili smo da je čovjek bez svijesti, sada moramo provjeriti da li on uopće diše. Tako da ćemo svoje lice približiti njegovim ustima, te istovremeno kroz 10 sekundi slušati da li čujemo kakve zvukove iz pluća, da li osjetimo dakle, njegov topao dah na svom licu i istodobno gledati u prsni koš gdje možemo primijetiti diže li se taj prsni koš ili ne. To radimo 10 sekundi, pacijent ne diše, sada moramo pozvati pomoć nekoga iz okoline. Može mi neko pomoći? Osoba koja pristupa u pomoć će sada nazvati hitnu i donijeti defibrilator. Dakle, kod poziva hitnoj službi važno se prvo predstaviti da znaju s kime zapravo razgovaraju. Vrlo je bitno reći gdje se točno nalazite, što točnije možete, te reći koliko ljudi je ozlijeđeno i što se dogodilo. Dalje obavezno ostati na liniji i slušati upute našeg dispečera, koji će vas dalje ispitivati po nekom svom indeksu kako bi mogao što bolje zaključiti gdje smo i što se događa.
Dakle, osoba koja je došla u pomoć je donijela defibrilator. Sada će jedna osoba ta koja pomaže zapravo pripremiti čovjeka ono što smo pričali, jel osušiti kožu, ukloniti više kodiće, više dlake. Stavljaju se elektrode nakon toga na način da crvena oznaka, crveni križ, zapravo dolazi na središte prsnog koša. I sada laganim pritiskom na jednu elektrodu nju fiksiramo i skidamo zaštitnu foliju. Isto radimo i sa drugom elektrodom. I dok je sve mokro. Dakle, kada smo postavili elektrode, upalimo defibrilator. I sada znači ide onaj ciklus koji smo rekli, gdje će on nas kroz ove sličice i voditi kroz cijeli postupak. On će sada ponoviti zapravo kako treba pozvati hitnu, provjeriti da li čovjek diše ili pri svijesti, zabaciti glavu i sve ostalo što smo mi zapravo već odradili, jel? Prije poziva hitne. Sada slijedimo daljnje upute. Dakle, postavili smo elektrode, sada se u ovom situaciji on će reći sljedeće da se moramo odmaknuti od pacijenta kako bi on analizirao taj ritam. Recimo da nam on kaže da je potrebno defibrilirati, on će početi pištat, što znači da se on puni i reći će defibrilator se puni. Tada se ponovno svi obavezno provjerimo da nitko ne dira čovjeka, svi moraju biti udaljeni. On će reći isporučite šok. Tada pritiskom na ovaj gumb zapravo defibriliramo čovjeka i dajemo taj elektrošok čovjeku. Nakon toga sljedeća uputa će biti da se nastavi sa reanimacijom, što znači 30 pritisaka na prsni koš. Dakle, to je 100 pritisaka u minuti zapravo ovom brzinom, znači važno je ispreplesti prste te sa tvrdim dijelom dlana pritisnuti na taj crveni križ zapravo. I brojimo si 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tako dalje do 30, jel? Pritiskamo tako, odmjereno pritiskamo, to je 5 cm zapravo dubine. To radimo 2 minute. Ali opet kažem sve prema uputama defibrilatora, on vam cijelo vrijeme zapravo govori što i kako radite. 2 minute pritišćemo, odnosno 30 pritisaka. 30 pritisaka, 2 upuha. I tako dalje, dok defibrilator ponovno ne kaže odmaknite se, kada će ponovno provjeravati ritam i ponovno ocijeniti treba li isporučiti novi šok ili se samo nastavi sa ovim procesom. Tako da dolaska hitne službe. Evo. Hvala.